Hvala, nadam se da se dobro čujemo. Ja sam podijelio svoj ekran, pa ako vidite sve u redu, evo, super. Pa ovako, evo da počnem. Kao prvo, hvala puno na pozivu da predstavim ovaj naš portal Znameniti HR. Ja dolazim, kao što je kolegica rekla, iz Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, ali naglašavam da na izradi ovog portala sudjeluju i vode samu organizaciju i mnoge druge institucije koje su zajedno u ovom konzorciju. Ovo predavanje naslonjeno je Znameniti HR kulturna baština bez granica i to je jedna ideja zapravo oko koje i nastaju ovakvi digitalni repozitoriji u kojima se u bilo kojem trenutku bilo tko može pristupiti sadržajima kulturne baštine pohranjenima na tom portalu. Ovo predavanje, zapravo izlaganje, će biti organizirano u nekih 5 dijelova. Za početak ću reći nešto o samom arhivskom gradivu koje jest kulturna baština Republike Hrvatske. Nakon toga kratko o tome što su to digitalni repozitoriji i što oni omogućuju. Nadalje nešto o samom portalu Znameniti HR, o budućnosti i nekim novim tehnologijama koje inkorporiramo i koje ćemo uključiti u izgradnju sadržaja i na kraju zaključiti i cijelu ovu jednu cjelinu. Kao što zapravo i većina vas i zna, arhivsko gradivo se smatra kulturnom baštinom Republike Hrvatske i ono je većinom pohranjeno u institucijama u području kulture, znanosti i obrazovanja. Arhivsko gradivo predstavlja jednu trajnu vrijednost za kulturu, povijest, znanost i ostvarivanje temeljnih prava osoba i zajednica. Ugrubo ga možemo podijeliti na javno arhivsko gradivo i privatno arhivsko gradivo. Stvaratelji arhivskog gradiva su tijela javne vlasti i također pravne ili fizičke osobe. Upravljanje arhivskim gradivom je temeljeno na zajedničkom propisu koji je u svojoj najnovijoj verziji donesen 2018. godine i zove se Zakon o arhivima i arhivskom gradivu. Javnu arhivsku službu u Republici Hrvatskoj obavljaju kao krovna institucija Hrvatski državni arhiv uz svoje područne državne arhive, te također arhivi jedinica lokalne i područne samouprave, te određeni privatni i specijalizirani arhivi. Naravno, arhivsko gradivo je u posjedu i drugih institucija koje svoje djelovanje obavljaju u području kulture i znanosti, kao što su primjerice znanstveni instituti, knjižnice, muzeji i obrazovne ustanove. Za očuvanje gradiva, njegovu diseminaciju i razvoj novih metoda upravljanja se brinu arhivisti koji su stručnjaci u području informacijskih znanosti i naravno također uz stručnjake iz drugih grana s kojima u suradnji zapravo odlučuju na koji način će se arhivsko gradivo predstaviti javnosti i na koji način će ono biti dugoročno zaštićeno. Digitalni repozitoriji, kao što je repozitorij Znameniti HR, su zapravo informacijski sustavi za upravljanje digitalnim arhivskim gradivom. Neki od naziva pod kojima ih još možemo pronaći i u literaturi, ali i u razgovornom jeziku su digitalni arhivi, e-arhivi ili primjerice arhivski portali. Ono što je važno i što je glavna odlika ovakvih informacijskih sustava je da je gradivo pohranjeno u njima ili stvoreno u digitalnom obliku ili je digitalizirano. Digitalizacija je naravno transfer gradiva iz njegovog analognog fizičkog oblika u digitalni koji možemo računalno upravljati. Svaki digitalni repozitorij i općenito upravljanje digitalnim arhivskim gradivom, kao što pretpostavljate, donosi sa sobom mnoge izazove, ali naravno i mnoge prednosti. Primjerice, jedna od glavnih djelatnosti u arhivistici je planiranje dugoročnog očuvanja arhivskog gradiva. Ono što je glavni cilj svakog arhiva je odrediti na koje vrijeme i koji dio gradiva će biti
očuvan. Digitalni repozitoriji istovremeno omogućavaju i očuvanje arhivskog gradiva na zapravo u teoriji neograničen vremenski rok, pa je to možemo istaknuti kao određenu prednost upravljanja gradivom u digitalnom obliku, ali istovremeno gradivo u digitalnom obliku je izrazito fragilno na fluktuacije u primjerice financijskim mogućnostima određenog arhiva ili određene institucije koja obavlja djelatnost očuvanja, ili primjerice na promjene u tehnologiji koje mogu uzrokovati da ono propadne ili nestane ili ne bude čitljivo čak i u kraćem roku nego primjerice gradivo koje imamo pohranjeno na papiru ili u nekom drugom obliku. Tako da s te strane dugoročno očuvanje je istovremeno i jedan od izazova koji se rješava određenim standardima i strategijom očuvanja, ali istovremeno i prednost, s obzirom da gradivo na papiru, papir kao takav ima svoj određeni rok trajanja, pa čak i u najboljim uvjetima nakon 100 ili 200 godina će ili može propasti, dok u teoriji u digitalnom obliku, ako pravovremeno reagiramo, možemo u svoj punini to gradivo očuvati i prebaciti u novi format primjerice. Također, jedan od izazova je i osiguravanje autentičnosti zapisa, da naš digitalni zapis i naše digitalno gradivo bude da možemo osigurati da je ono to što jest, točnije da nije nitko nešto u njega dodavao, mijenjao i na taj način moramo osigurati da je taj zapis autentičan. Neke prednosti također digitalnih repozitorija kao takvih je i olakšana diseminacija gradiva, pružanje uvida gradiva naravno korisnicima. Tu su naravno i nove metode obrade koje nam omogućuju da u puno kraćem roku obradimo puno više gradiva, te također uz pravilno postavljen sustav tu su i financijske, vremenske i prostorne uštede. Naravno, jedna od velikih prednosti koja je i usko vezana uz ovu konferenciju je da pristup gradivu nije ograničen lokacijom korisnika, što naravno znači da bilo tko iz bilo kojeg dijela svijeta može primjerice našem portalu Znameniti.hr pristupiti i vidjeti arhivsko gradivo koje je u njemu pohranjeno. Sam portal Znameniti.hr omogućava dakle pretraživanje i pristup digitaliziranim dijelima velikana hrvatske kulture, znanosti, umjetnosti i javnog života. Strategija je također portala i dugoročno očuvanje ovih digitaliziranih preslika arhivskog gradiva, te popularizacija kulturne baštine kroz olakšan pristup informacijama. Na desnoj strani vidimo samo neke od znamenitih ličnosti koje su predstavljene na portalu Znameniti.hr. Također, Znameniti.hr nije nastao kao portal, to jest nastao je kao portal kroz suradnju više institucija, udruga i tvrtki koje se bave područjem kulture, znanosti i obrazovanja, te je kao glavna misao vodilja bilo da će se u početku izabrati najvažnije i najreprezentativnije gradivo koje će biti predstavljeno javnosti putem ovog portala. Na desnoj strani vidimo jedan prikaz kako izgleda prikaz zapisa koji su uključeni u portal. Naravno, njih je puno više. Ovo je samo prva od, kao što vidite ovdje, 830 stranica, tako da svakako korisnici mogu imati već sada veliki, širok uvid i prikupiti puno informacija o nekim temama koje njih zanimaju. Kriterij odabira gradiva za portal je da će u portalu Znameniti.hr biti uključeno isključivo gradivo znamenitih ličnosti koje su djelovale u Hrvatskoj ili izvan nje, neovisno o porijeklu ili rođenju, a koje su svojim djelovanjem doprinijele prepoznavanju, definiranju i afirmaciji hrvatskog identiteta. Također, jedan od kriterija je da će na portalu biti predstavljene ličnosti čija su djela postala važna sastavnica hrvatske baštine. Vrste gradiva koje su trenutno na portalu pohranjene su tekstualno, slikovno, zvučno i video gradivo. Neki od ciljeva portala jest da je da je pristup svom gradivu slobodan, što znači da svi mogu slobodno pretraživati
informacije koje se nalaze na portalu i pregledavati digitalizirane preslike, da će taj pristup biti jednostavan i brz, što znači da zapravo neće postojati nikakve tehnološka ograničenja koja bi mogla usporiti pristup gradivu korisnicima i naravno da će se u budućnosti pratiti promjene u tehnološkom napretku koje mogu omogućiti neke bolje, suvremenije ili još jednostavnije načine na koji naš portal može funkcionirati. Što se tiče budućnosti i primjene nekih novih tehnologija, zapravo ono što je jedan od glavnih budućih zadataka je omogućiti pristup sve većoj količini sadržaja, što ostvarujemo kroz godišnje projekte u kojima pokušavamo kroz neku temu digitalizirati što više je moguće gradiva, te ga postaviti na sam portal kako bi korisnici mogli njemu pristupiti. Naravno, tu je i zaštita kulturne baštine Republike Hrvatske, metodom digitalizacije i planiranim upravljanjem kroz duži vremenski rok, što podrazumijeva i strategije upravljanja i očuvanja gradiva. Te naravno ono što je još jedna stvar koja je bitna za dobro i dugoročno očuvanje ovakvih portala je implementacija suvremenih načina organizacije informacijskih sustava, što podrazumijeva proučavanje nekih revizijskih standarda i standarda općenito koji se bave izradom informacijskih sustava. Također neke od novih tehnologija i koncepta koje će biti i koje se planiraju u samom portalu je, kao što piše, prvo 3D digitalizacija, što podrazumijeva pregledavanje objekata koje su digitalizirane u 3 dimenzije putem preglednika na samom portalu, ali tu je i eventualno mogućnost nekih drugih sad koncepata koji su u zadnje vrijeme dosta popularni, kao što je crowdsourcing, što znači zapravo da omogućimo samim korisnicima da sudjeluju svojim savjetima i svojim označavanjem u izradi sadržaja portala, ili igrifikacija, što bi pretpostavilo primjenu nekih metoda koje se javljaju u primjerice video igrama i koje mogu pomoći izradi boljeg sadržaja na samom portalu. Ono što je važno zapravo za zaključiti je da digitalni repozitoriji omogućavaju transparentno poslovanje i transparentan pristup sadržaju. Što znači da oni u svim korisnicima pod istim uvjetima daju mogućnost pristupa arhivskom gradivu. Ono što je bitno je imati na umu da je strategija financiranja i upravljanja važna za očuvanje vjerodostojnosti na duži, teoretski neograničen vremenski rok. I da je za jednu zajedničku strategiju upravljanja digitalnim gradivom u Hrvatskoj potrebna suradnja institucija na najvišem nivou i izrada zajedničke strategije digitalizacije kulturne baštine. I to je to. Hvala vam lijepo. Hvala puno, Željko.